Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas smo zakoračili u mjesec novembar, a temperature su i dalje iznad prosjeka za ovo doba godine. Kako nas vrijeme očekuje narednih dana, upravo ćemo saznati. U istočnoj i centralnoj regiji prema trenutnim pokazateljima i ovo bi mogao biti topo mjesec. A u poređenju sa prethodnim godinama, ova jesen će zasigurno prednjačiti sa vrijednostima zraka. Pretežno sunčano vrijeme ćemo imati i sutra uz dnevni maksimum od 17 do 19 stepeni. Sredina sedmice u Semberi i Posavini suha i definitivno svježija nego ponedjeljak i utorak. Sunčani intervali bit će zastupljeni tokom cijelog dana, uz povremeno pristizanje oblačnosti i južnog vjetra. Živa u termometru dostići će do najviše 20. podjoka u Tervinti. Na zapadu i sjeverozapadu u prvom dijelu dana očekivana je vrijednost zraka od 11 stepeni. Stoga se ne zaboravite slojevito obući. Dan će proticati uz stabilne vremenske prilike koje će donijeti sunčano i relativno vedro vrijeme. Najhladnije će biti u Cazinu i Velikoj Kladuši 18, a 2 stepena toplije u Banja Luci, Sanskom mostu i Prijedoru. Do značajnijeg temperaturnog odstupanja neće doći u regiji Hercegovine. Iako smo navikli da su na jugu temperature za nekoliko stepeni više, danas to neće biti slučaj. Tako će u Tomislavgradu i Gacku biti najniže 14 stepeni, a nešto toplije u Konjicu 18, zatim Neumu 21. Ipak, oblačnost će biti izraženija u Trebinju i Širokom Brijegu, dok će u ostatku dominirati sunčano vrijeme. Dok će danas u Zagrebu dan protjecati uz sunčani intervali, na Jadranu možemo očekivati na oblaku i povremeno jaku buru. U Srbiji gotovo posvuda do petka sunčano, a od petka pristiže kiša. U gradovima iz okruženja stabilno vrijeme zadržat će se uglavnom još danas, nakon čega će uslijediti destabilizacija. Toliko vremenom, hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.